I novi broj je 24. Datum našeg vjenčanja. Datum našeg vjenčanja. Slijedi broj 3. Broj naše djece. Krasna djeca. Sljedeći broj je 0. Broj kuda koji ćete dobiti. Drugi put uplatite. Kakvi igrači. Za sve koji se vole igrati, Hrvatska lutrija. Zaustavi vonj. I sljedeći broj je 33. 33. Pa to je bingo. Bingo! Daj lovu. Lovu mi daj. Tata, Daj ti vježbam. meni lovu. Daj ti meni lovu. Ana, vrti dalje. Vrti dalje. Folirant. Za sve koji se vole igrati, Hrvatska lutrija. Šta je ovo? Pa rekla si da odigramo kolo. Loto, kolo lota. Loto. Pa može i loto. Alaj, volim kuklice kad skaču, za sedmicu 2 kune daću, 2 kune daću. Yes, man. i posljednji broj večeras je broj 9. Ćemo dajti garsonjeru? A gdje je listić? U kupaonici. Nema ni WC papira. Za sve koji se vole igrati, Hrvatska lutrija.